U novoj sezoni dalje vas čeka afera Plin za cent, odnosno HEP afera. Premijer kad god ga pitamo kaže da će o tome govoriti, odnosno izvijestiti kad će on to htjeti. Kako vi to gledate? Kako je moguće da ne znamo još uvijek tko je i na koji način zamračio 14 milijuna eura hrvatskih građana? Pa vi govorite da znadete da je netko zamračio, ja ne znam da li je netko zamračio, time se trebaju baviti nadležna državna tijela. Mi smo o tome proveli raspravu na izvanrednoj sjednici Hrvatskog sabora. Dakle, ako je bilo nečega što nije bilo zakonito, ako je netko kršio zakon, o tome moraju odlučiti nadležna državna tijela. Jer premijer trebao riješiti tu priču da ga ne dočeka opet na početku zasjedanja? Predsjednik vlade postupa onako kako smatra da je ispravno. Dakle, i očito i on želi imati potpuno jasnu sliku o tome što se je događalo, a ne donositi odluke pod pritiskom bilo medija, bilo oporbe. Vremena je bilo puno, imali smo cijelo ljeto, premijer je na kraju prošle sezone, na kraju ljeta rekao da će se to istražiti, čini se da se cijelo ljeto nije napravilo ništa, ako mi još uvijek nemamo informacije. To ćemo vidjeti, predsjednik vlade je bio jasan, dakle odluku će donijeti kada on smatra da je to potrebno. Što mi je nevezano za taj novac u HEP-u, već sada znamo da je gospodin Barbarić ilegalno gradio, je li primjereno da neko tko je ilegalno gradio uopće stoji na čelu jedne državne tvrtke? Pa koliko sam informiran, on vodi određene postupke i sam je kazao ako završna ta odluka nadležnih državnih tijela bude takva da nije legalno gradio, da će srušiti taj objekt. Ali državni inspektorat je već naredio rušenje, da pa on sad pokušava dakle, to legalizirati. Činjenica je u trenutku kad je gradio, dozvole nije imao. Slušajte, nisam taj koji će prosuđivati, postoje državna tijela i institucije u Republici Hrvatskoj koja su nadležna za takve postupke. Ako je bilo kršenje zakona, ako je objekt nelegalno izgrađen, tada će ga srušiti. Nemojte, nisam uopće čuo, molim vas jedno po jedno. Predsjednik uprave HEP-a proziva državni inspektorat da njega bude hajku. Znači, postoji li neki rad u HDZ-u između... Ne, to nema nikakve veze s HDZ-om. Radi se o pojedincu koji je gradio bespravno ili ne bespravno, o tome ne želim ja odlučivati, o tome ponavljam još jednom. Neka istragu provedu nadležna tijela i ona koja su nadležna isto tako neka donesu odluke, a svaki pojedinac, svaki građanin Republike Hrvatske mora se držati zakona i odluka nadležnih institucija. Dakle, ovo nema nikakve veze sa sukobima unutar Hrvatske demokratske zajednice. A šteti li to ukadite politički? Pa po istraživanjima ne vidim da šteti, jer očito da građanima su neke druge stvari prioritet i temeljem toga onda donose svoje odluke kojim je bolje, a tko je manje dobro. No, ali može se ipak čuti da bi se zapravo u stranci već pokušava nekako izolirati, dakle da ide li se prema tome da se on ipak makne iz stranke i da ne ostane na poziciji na kojoj je, to ne može biti, ako već nije na štetu, sigurno nije koristi da takva osoba bude na čelu. A ja ne znam otkuda vama te informacije, morate reći ko su vam izvor, pa vam onda mogu pomoći. Je li to istina? Je li istina da ga se u stranci izolira, odnosno da ga se pokušava nekako staviti sa strane, da je to put prema njegovom kraju bilo u stranci i u HEP-u? Kako mislite da ga se izolira unutar stranke? Dakle, pokušava li ga se, je li to početak kraja Frane Barbarića u HDZ-u? Imate li vi te osjećaje, imate li informacije? Ne mogu vam govoriti o svojim osjećajima, svoje osjećaje držam za sebe i za svoje bližnje. Dobro, da ste vi premijer, dakle, biste li ranije presjekli ovu situaciju? Pa nemojte, ajde, nisam ja mlad da me s takvim pitanjima izbacite iz takta. Druga tema, jedna vezana za bivšu predsjednicu Kolindu Grabar Kitarović, prošli tjedan gostovala u jednom britanskom podcastu, evo da citiram što je rekla, taj LNG terminal je bio najveći spor na točke s Rusijom i vjerojatno je bio razlog za hibridne akcije tijekom predizborne kampanje, što je predonjelo rezultatu izbora 2020. Jeste li vi upoznati, obzirom da kao predsjednik Sabora imate uvid izvješća o tajnih službi, da se tako nešto događalo? Znam da nam ne možete reći sve, ali možete nešto. Dakle, postoji hibridno djelovanje drugih država, to je sasvim sigurno, ali za ovakve konkretne informacije to vam stvarno ne mogu komentirati. Je li bilo nekih ruskih utjecaja, odnosno jesu li Rusi sudjelovali tim hibridnim ratovima, ako već nećete reći? Pa ne mogu vam govoriti, o tome je govorio šef SOA-e i jasno je kazao da postoji hibridno djelovanje onih država koje smatraju da im je Hrvatska predmet interesa. Dakle, to nije ništa novo, ništa ekskluzivno, ali teško mi je govoriti o konkretnom slučaju, odnosno kada bih i znao sve informacije, o tome ne bih mogao govoriti. Vidite li vi neke slične razloge za gubitak tih izbora ili nešto drugo? Pa to je već prošlo jako puno vremena, tako da sam ne znam. Pa da, jesam. Pogotovo počinu ovih izbora, pa zašto ste onda izgubili te izbore, jesu htjeli rusko hibridno djelovanje? Htjeli su građani tada drugog predsjednika. Da, ta nije rusko hibridno djelovanje? Ne mogu vam to potvrditi, zato što se to nalazi u sferi onoga što je tajno, to su tajne informacije,
ali kazao sam vam ono što je kazao i šef SOA-e, da hibridna djelovanja nekih država postoje na ovom prostoru i nije samo Hrvatska meta takvih napada. Možemo li to biti problem uoči ove sad super izborne godine? A o tome treba voditi računa. Pa bilo je zemalja, zapadnih zemalja, starih demokracija koje su otvoreno govorile o utjecaju drugih država, spominjali su tu i Rusiju, dakle treba o tome itekako voditi računa. To nije samo prazna priča, to je objektivna činjenica. Jesu li razgovarali sa bivšom predsjednicom o tom? Je li nekad s vama poželjala na ovakvu priču? Ne, o tome nismo razgovarali. Jel vam to prvi glas za ovako nešto? Za taj konkretni slučaj? O tome nismo razgovarali. Jeste li čuli za neki drugi? Dakle, nemojte sada, želite uporno ponavljajući isto pitanje da ja kažem neku rečenicu koju bi onda vi stavili kao neki naslov ili bi to izvadili. Dakle, ja sam vam vrlo jasno objasnio da hibridna djelovanja postoje, da su ona registrirana, da nije samo Hrvatska meta nego i druge države članice NATO-a, Europske unije i da se jedan dio tih hibridnih djelovanja veže uz Rusiju. E sada, u konkretnom slučaju, zaista vam ne mogu reći više nego što jesam. Malo čas ste rekli da niste mladi, politički mladi sigurno. Niste s obzirom na to, a i na saznanja jer ste pripadnik stranke koja će odlučivati o terminu parlamentarnih izbora, očekujete li da će ovaj saziv dočekati proljetno zasjedanje? Da će dočekati? Proljetno zasjedanje. Proljetno zasjedanje će sigurno dočekati, da. Kada mislite da će biti raspušteno? To vam ne mogu kazati, o tome ćemo razgovarati i unutar stranke i unutar vladajuće koalicije, vodit ćemo računa o ustavnim rokovima, dakle, kada sazriju okolnosti, tada ćemo vam reći datum. Hoće li imati ovaj saziv ljetnu stanku? To je to. Hvala vam.